Mama zahtijeva da njena kći nosi korzet svaki dan, čak i kad joj to oduzima dah i ostavlja modrice na leđima. Kako bi spriječila Nalan da ga potajno skine, mama spali trake korzeta šibicom, ostavljajući prepoznatljiv trag kao pečat. Čak ni kupanje nije nešto što Nalan smije raditi sama. Dadilja preuzima u potpunosti, perući je od glave do pete. Nalanino donje rublje mora se kuhati, nikada ga ne smiju dodirivati gole ruke i na kraju sterilizirati pod visoko kvalitetnom UV opremom. Ali ništa od toga nije zbog savršene figure. Sve je to zato što je njena majka obsesivno kontrolirajuća i konzervativna. Fizičko ograničavanje korzetom počinje čim Nalan uđe u pubertet. Mama je tvrdila da je to za zaštitu, kako bi spriječila muškarce da dodiruju ili oskvrnu njenu kćer. U maminim očima nevinost je bila najviši oblik časti. Jednom kad te muškarac dotakne, nikada te više neće istinski cijeniti. Budući da je korzet bilo nemoguće skinuti sam, Nalan nije mogla ni koristiti kupaonicu vani. Kad je pitala mamu što da radi, odgovor je bio jezivo jednostavan. Nemoj piti vodu i nećeš morati ići. U školi je Nalanina najveća briga bio sat tjelesnog. Kolegica ju je pitala zašto. Nalan je tiho pokazala korzet ispod uniforme, objašnjavajući da se u njemu ne može ni slobodno kretati. Njene kolegice su je gledale kao čudovište. Nesposobna izdržati pritisak, Nalan je zamolila svoje kolegice da joj pomognu skinuti ga i vratiti nakon sata i da nikome ne govore o tome. Ne znajući to, mama je bila izvan visokih zidova, promatrajući svaki njen pokret. Vidjevši Nalanin goli struk izložen, njena majka je osjetila neizmjernu sramotu kao nikada prije. Odmah je bacila kutiju za ručak u ruci i ušla kroz stražnja vrata puna bijesa. Ne mareći za njene kolegice ili učitelje, mama je zgrabila Nalan za kosu i odvukla je iz škole, zatim je bacila u auto i nemilosrdno je tukla. Učenici i učitelji su ostali širom otvorenih očiju i bez riječi u šoku. Mama je zaprijetila Nalan, ako napraviš još jednu pogrešku, ne poslušaš me ili kažeš ovu tajnu bilo kome drugome, ubit ću te. Nalan je bila užasnuta i zaklela se da će poslušati svoju majku i nikada skinuti korzet bez dopuštenja. Nalan je nosila tajnu sa sobom, maskiranu besprijekornom vanjštinom sve do 25 godine. Nakon svakog kupanja, mama mjeri Nalaninu težinu. Danas ima preko 53 kg. Mama sumnja da je pila slatku sodu i oštro je kori. Ne znajući to, dodatnih 3 kg došlo je od toga što je Nalan potajno popila malo vode za kupanje. Nalan se oblači i ide gore na doručak, ali samo zbog malog debljanja mama joj ne dopušta da pije vodu. Kao kaznu, Nalanin cijeli dnevni obrok sastoji se od rajčica i krastavaca. Njen otac se sažali i pokuša joj dati pola jajeta, ali mama ga hladno prekine. Dok tvoja kći ne padne ispod, nitko se ne usuđuje prkositi mami u ovom kućanstvu. Na putu do posla, Nalan pokupi svoju najbolju prijateljicu. Nažalost, njen telefon će se uskoro ugasiti, a punjač za auto je pokvaren. U žurbi pritisne gas žureći u tvrtku. Mama je instalirala tragač na njen telefon. Ako ne odgovori dovoljno brzo, mama bi je mogla loše kazniti. Čim prođe kroz zaštitarsku kapiju tvrtke, otrči u kafić na 1. katu kako bi potražila utičnicu za punjenje. Nedugo nakon toga ulazi šarmantan muškarac. On je taj koji će uskoro preokrenuti Nalanin život. Zamijenivši je za službenicu u kafiću, Sedat naručuje espresso. U trenutku kad im se pogledi sretnu, Nalan ga prepoznaje kao predsjednikovog sina. Nalan je neobjašnjivo privučen na njegovom zgodnom licu i gotovo iz hira zapravo počinje mu praviti kavu. Iako nema pojma kako koristiti profesionalni oprema, joj stvara nered. Njena nespretnost izaziva osmijeh kod Sedata. Slatka mu je, ali na kraju neće popiti taj espresso jer ima hitan posao i mora ići. Nalan zatim ode u toalet sa svojom najboljom prijateljicom Bilur i priča joj o susretu. Bilur je zeza što nikad nije imala dečka, još je djevica i nikad ne izlazi van. Kaže da nikad neće naći dečka tako. Te riječi izazivaju val u Nalaninom čvrsto vezanom srcu,
ali brzo se pribere i kaže prijateljici da je ne zeza. Ima pametnijeg posla, a da one ne znaju, žena u kabini prisluškuje razgovor. Ispostavilo se da je to Sedatova sestra Selen. Nalanina čista nevinost Selen se čini dragocijenom, jer je to upravo vrsta snahe o kojoj njen otac sanja. Ispostavilo se da je unatoč njegovom bogatstvu Sedat dugo odbijao ženidbu jer se zaljubio u udanu ženu s 2 djece. Kad je njegov otac, gospodin Koroglu, saznao za aferu, bio je bijesan, apsolutno bijesan. Obrušio se na Sedata, optužujući ga da nema srama što se upustio u vezu sa ženom skoro starom kao njegova majka, koja već ima muža i djecu. Ako ovaj skandal izađe, ime naše obitelji i ugled tvrtke bit će uništeni. Ne želeći to više tolerirati, gospodin Koroglu mu je dao ultimatum. Nađi čistu, uglednu ženu i oženi se u roku od tjedan dana ili ćeš biti izbačen iz obitelji zauvijek. Nakon što je otac otišao, Sedat se povjerio majci, rekavši da je jedina žena koju je ikada volio bila udana i da se nikada neće oženiti s nekim drugim. Ali njegova majka je rekla da mu ne može pomoći. Ovaj put se tvoj otac ne šali, bolje da mu se ne suprotstavljaš. Ipak, Sedat je odbio poslušati i odbio je sve spojeve na slijepo dogovorene za njega. Kasno te noći otišao je u park upoznati svoju ljubavnicu Kanu. Rekao je Kani da ga otac prisiljava da se oženi za tjedan dana, ali na njegovo iznenađenje nije izgledala tužno. Umjesto toga, mirno ga je potaknula da učini kako otac kaže. S osmijehom mu je rekla da će rado nastaviti njihovu vezu bez obzira na to koga oženi. S druge strane, Selin se bojala da bi njen brat mogao biti izbačen i završiti na ulici. Rekla je svom suprugu da ako Sedat ne želi ići na spojeve na slijepo, trebali bi mu pomoći pronaći prikladnu ženu. Slučajno, razgovor koji je čula u toaletu već je uvjerio da je Nalan upravo takva žena, čista i dobra srca. Istrčava kako bi sustigla Nalan, započinjući razgovor i čak srdačno pozivajući nju i njenu prijateljicu da podijele isti Nalanina visoka, putena figura savršeno odgovara slici supruge iz visokog društva. Selin odmah zaključuje da bi se njenom ocu sigurno svidio njen izgled. Pita Nalan u kojem odjelu radi. Nalan odgovara da je u timu za dizajn interijera. Nakon izlaska iz lifta, Selin odmah zove HR menadžera da povuče Nalinin životopis. Kod kuće Selin kaže svome bratu da mu je našla savršenu djevojku, lijepu, poput prave princeze, 1000 puta bolju od njegove trenutne ljubavnice. Ali Sedat se podsmjehuje. Čak i da je ona zadnja žena na zemlji, ne bi je oženio. Njegovo srce pripada samo Kani. Bijesna zbog odbijanja, Selin ga naziva idiotom. Za stolom za večeru njihov otac pregledava Nalinin životopis. Njezino prezime mu je poznato kao da je ona kći njegovog bivšeg zaposlenika. Selin iskorištava priliku da pogura stvari naprijed. Kaže, Sedatu se stvarno sviđa ova djevojka, ali je previše sramežljiv. Kad Sedat uđe, gospodin Koroglu ispali pitanje. Zašto mi nisi rekao da ti se sviđa ta djevojka? Sedat je zbunjen. Bez čekanja, gospodin Koroglu zove Nalaninog oca, potvrđujući tako da je Nalan njegova kći. Nalanin otac je iznenađen, strahujući da je Nalan napravila ozbiljnu pogrešku na poslu i da je njezin šef tamo da je pozove na odgovornost. Ali gospodin Koroglu prelazi odmah na stvar. Moj sin voli vašu kćer. Želio bih da se sastanu nasamo. Naravno, zovem da vas prvo pitam za dopuštenje. Nalanin otac kaže da nema ništa protiv, ali sve ovisi o tome hoće li Nalan pristati. Nakon što dobiju odobrenje, Sedat zove Nalan i poziva je na večeru sljedeće večeri. Nalan pogleda svog oca koji kimne u znak odobravanja i ona prihvati. Ali mama je očito uzrujana i šalje Nalan ravno u njezinu sobu. Zatim se obruši na njenog oca, optužujući ga da donosi odluke iza njezinih leđa i potpuno je ignorira. Tata kaže da samo želi da njegova kći živi kao normalna osoba, nosi vjenčanicu, osnuje obitelj i ima svoj život. To izluđuje mamu. Želiš reći da ja nisam normalna? Nikada neću dopustiti svojoj kćeri da izlazi noću i večera s potpunim strancem.
Ona uleti u kuhinju, razbijajući sve što joj se nađe na putu. Gledajući razbijeno staklo na podu, tata konačno gubi strpljenje. Grdi je što je preoštra prema njegovoj kćeri. Uostalom, ne postajemo mlađi i ne možemo uvijek biti uz kćer. Ako se uda, to će ti olakšati teret. Mama nevoljko popušta. S druge strane, Nala nervozno zove prijateljicu za savjet. Prvi put je neki muškarac poziva van i potpuno je izgubljena. Nesigurna što reći ili kako se ponašati. Bilur se ne prestaje smijati, uzbuđena što se Nalan konačno otvara i željno dijeli svaku tajnu koju zna o ophođenju s muškarcima. Zahvaljujući ohrabrenju njezine prijateljice, Nalan se postupno opušta, a svijetli osmijeh joj se pojavljuje na licu. Sljedećeg jutra mama dogovara da dadilja okupa Nalan i kao i uvijek veže je u korzet, ali ovaj put je još čvršći nego inače. Uobičajena prigovarajuća mama danas ništa ne govori, što Nan malo uspaniči. Kaže da ako se mama ne slaže, može otkazati večeru. Neočekivano, mama otpušta dadilju i govori hladnim, tihim glasom. Nemoj mu dopustiti da te dotakne večeras. Ni malo. Znaš što će se dogoditi ako zabrljaš. Kako bi se Nalan usudila ne poslušati majku. Sjećanje na to kako je kao dijete bila pretučena gotovo na smrt jer je potajno skinula korzet još je proganja. Zatim mama izvlači bijelu haljinu s dna stare škrinje, grčevito je držeći dok joj se sjećanja vraćaju, a suze nekontrolirano teku niz lice. Njezina ljubav prema Nalan oduvijek je bila umotana u strogu disciplinu. Možda i previše strogu, ali ipak je to ljubav. U ovom trenutku samo Nalanin otac uistinu razumije njezinu bol i nudi tihu utjehu. Mama predaje haljinu Nalan dajući joj znak da se presvuče. Dok Nalan skida svoju vanjsku odjeću, otkrivaju se duboke modrice na njezinim leđima od korzeta, ali ona šuti, ne želeći pokazati bol. I u trenu Nalanina cijela aura se transformira. Izgleda kao princeza, lijepa i nježna, baš kao snjeguljica. Kako pada večer, njen otac je vozi u restoran, nježno je uvjeravajući. Nemoj se osjećati pod pritiskom. Ako ti se ne sviđa, ne moraš se udati za njega. Nalan je ispunjena nadom i nervoznim uzbuđenjem. U trenutku kad je Sedat ugleda, osjeća se kao da se svijet zaustavlja. Djevojka tako čista izgleda kao da je izašla ravno iz bajke. Unatoč tome što je iskusan igrač, Sedat se zapravo spotiče o riječi pred Nalan. Njih dvoje započinju bolno, neugodan razgovor. Međutim, kako se komunikacija produbljuje, Sedat shvaća da je ona drugačija od bilo koje djevojke koju je ikada upoznao. Ne zaljubljuje se baš, ali je ni ne odbija. Možda brak s njom ne bi bio tako loš. Čini se tiha, poslušna, tip žene koji ne bi zakuhavao probleme. Taman kad izađu iz restorana, okruži ih gomila novinara, zasipajući Nalin pitanjima. Jeste li vi Sedatova nova djevojka? Ispostavilo se da je cijelu zasjedu orkestrirao Sedatov otac i sestra s ciljem da ga pritisnu da se oženi. Zahvaljujući medijskoj pomami, lažni par je ubrzo prikazan kao prava stvar. Gospodin Koroglu je oduševljen rezultatima i poziva Nalaninu obitelj da posjeti njihovo imanje. Na putu dotamo mama kipi. Ne mogu vjerovati da je Sedat tako besraman, zove novinare, širi tračeve, toliko je pun sebe, bez imalo manira, očito ga već prezire. Čim izađu iz auta, mama upozorava Nalan, ne daj da te itko mazi, ni prstom, pogotovo ne Sedat. Tekao zna koliko je žena već oskvrnuo. Prije vjenčanja ne usuđuj se prijeći granicu i osramotiti našu obitelj. Dvije obitelji pozdravljaju jedna drugu s uljudnom toplinom. Kad se Sedat pojavi, mama odmah uhvati Nalan za ruku kako bi je spriječila da se rukuje s njim. Svi primjećuju čudnu napetost. Kako bi ublažio neugodnost, gospodin Koroglu predlaže da prvo nešto pojedu, ali mama odbija govoreći da su umorni od putovanja i da se žele odmoriti. Ostali su zbunjeni, dok Nalanin tata može samo neugodno se nasmiješiti kako bi izladio stvari. Mama ima vrlo ozbiljan fetiš čistoće. Kad god posjeti nečiju kuću, mora ponijeti svoje plahte, samo jastučnice da ih zamijeni.
Tata je izvan sebe od bijesa, ali mama ne popušta. Drugi ljudi ostavljaju prljave stvari iza sebe. Što ako slučajno zatrudnim? Nalanina soba nije iznimka. Uz pomoć dadilje, svaki komad posteljine se skida i zamjenjuje. Na pola puta dadilja se ne može suzdržati da ne priča o Sedatu. On je tako zgodan. Da sam tvojih godina, udala bih se za njega u trenu. Ali Nalan se ne smiješi. Ona se počinje brinuti. Ako se stvarno uda, morat će napustiti svoju majku. Kako će preživjeti bez nje? U međuvremenu, Sedatovo srce je još uvijek s Kanom. Zuri u fotografiju nje kako ljetuje u toplicama sa svojim mužem i djecom, želeći da je tamo s njom. Možda se pitate zašto je Sedat toliko opsjednut nedopuštenom aferom. Pa, odgovor možda leži u njegovoj vlastitoj obitelji, jer kućanstvo Koroglu nije ni približno normalno kako izgleda izvana. Sedatova obitelj vrijedi 100 milijuna. Ipak, Sedat se vozi u starom Volkswagen ne da bi ostao skroman, već zato što je njegov otac obsesivno štedljiv. Ako sluga baci smeće, gospodin Koroglu tjera butlera da sebe ponovno provjeri kako bi vidio jesu li boce šampona potpuno prazne i jesu li role toaletnog papira potpuno iskorištene. Očito nisu bile. Čini se da je sluga u velikim problemima. Svjetla u hodniku aktiviraju se senzorom kako bi se uštedjela električna energija. Ne samo to, butler bilježi očitanja brojila plina i električne energije svaki dan. Za slučaj da se sluga usudi skuhati nešto dodatno, sir za doručak se mjeri precizno. Ako ima i 0, one grama previše, mora se ukloniti. Čim kafa zakuha, mora se odmah uliti kako bi se izbjeglo rasipanje. Svaka osoba ima fiksnu porciju maslina. Ako ima i 1 maslina viška, mora se ukloniti. Cijela obitelj je blizu ludila, ali pred gospodinom Korogluom svi se pretvaraju da je sve u redu. Sedatova mama potajno gradi garderobu punu dizajnerske odjeće i luksuznih torbi, ali se usudi nositi ih samo iza njegovih leđa. I Sedat ima svoju tajnu, gradi vlastitu podzemnu garažu skrivenu od oca, punu svih vrsta luksuznih automobila. Usudi ih se voziti samo kad je bijesan, izjurivši na nekoliko ukradenih trenutaka pobune. Mama drži deva para donje grublja, spremna da ih obuče svojoj kćeri gledajući dadilju kako je kupa. Iako je ovo bezbroj puta, Nalan se i dalje osjeća posramljeno. Zatim je mama čvrsto oblači Nalan u korzet. Ovaj put ga povlači čvršće nego ikad, gotovo joj lomeći leđa dok ga steže. Mama tiho moli Boga da zaštiti njihovu čast i ugled. Još jednom, Nalan se osjeća kao da će se ugušiti. Kad dođe vrijeme večere, mama se boji izgubiti Nalan iz vida i pomno je prati. Ali Nalan ubrzo poziva oduševljeni gospodin Koroglu da se pridruži drugoj strani. Sjedeći pored Sedata, Nalan oprezno pogleda majku. Kad se Sedatovi pogledi susretnu s njezinima, Nalan se ne usudi ni ponuditi uljudan osmijeh. Tijekom obroka, mama spominje novinare koji su okružili Nalan i Sedata na njihovom prvom susretu, čineći sve nelagodnima. Sedatova majka objašnjava da Sedat nije tako loš kao što ga mediji prikazuju. Zapravo je ljubazan i osjećajan. Nakon što je razgovarala s njim prije, Nalan također uskače kako bi potvrdila to. Shvativši da je progovorila, Nalan se trgne u panici i njezina ruka slučajno dodirne Sedatovu. Mama osjeća da je njezina kačija okaljana. Ona namjerno prevrne čašu kako bi svima odvratila pozornost i izjavljuje da je previše umorna i želi se povući u svoju sobu. Ali uz opetovano inzistiranje gospodina Koroglua nema izbora nego ostati i pozirati za obiteljsku fotografiju. Oba oca se smiješe na fotografiji, govoreći da Nalan i Sedat izgledaju kao da su stvoreni jedno za drugo. Nakon večere, Nalan pokuša skinuti korzet da spava, ali mama to ne dopušta. Inzistira. Nalan ga mora zadržati. Što ako taj nitkov Sedat vreba dolje? Prije odlaska, mama je upozorava da bez obzira tekao pokuca na vrata, ne smije ih otvoriti osim ako to nije ona. U međuvremenu, u dnevnoj sobi, Sedatova obitelj raspravlja o Nalan. Sedatova majka nastavlja izražavati odobravanje Nalan, ističući njezinu gracioznost i osjećaj za pristojnost.
ali Selenin suprug ističe da se Nalanina majka ponaša čudno. Izgleda staro dovoljno da bude Nalanina baka. Sedat se tiho slaže. Nešto u vezi te žene jednostavno nije u redu. Kako se noć produbljuje, mama opet postaje nemirna. Paranoja se uvlači. Stalno viri u hodnik, bojeći se da bi netko mogao otvoriti vrata njezine kćeri. Tata je potiče da se naspava, ali mama uzvraća. Čak imaju i rezervni ključ. Što ako netko provali u sobu tvoje kćeri i oskvrne njezinu čistoću? Suočen s njezinom spiralnom tjeskobom, tata je može samo nastaviti smirivati, pokušavajući je smiriti. Ali nisu oni jedini koji leže budni. Sedat također zuri u strop, rastrgan između dvije žene. Kana, prva ljubav koje se ne može osloboditi, i Nalan, dostojanstvena s njezinom nevinošću još uvijek netaknutom. Nalazi se uhvaćen u oluji želje i dužnosti, ne znajući kojim putem krenuti.